Općina Fažana uoči početka glavne turističke sezone odlukom načelnika Radomira Korača uvela je nove cijene parkiranja na javnim parkiralištima. Tako cijena u prvoj zoni iznosi 3 eura na sat, u drugoj zoni 2, a u trećoj 1 euro na sat. Ja sam donio takvu odluku, malu konzultaciju sa i djelatnicima i sa građanima. Te cijene su porasle od cirka 30-40%, ovisi na kakvoj poziciji. One su od primjeni od 1.6. i dali smo na upravljanju komunalcu koji zapravo u ime općine naplaćuje parkirališta. I to je prihod normalno od općine Fažana. Mi očekujemo da ćemo ove godine prihodovati od parkinga u grubo oko 500 do 550 tisuća eura. Značajna su to sredstva za općinu Fažana i nadamo se da će ljudi inače biti zadovoljni sa parkiralištem. Nove cijene biti će u primjeni do kraja rujna, nakon čega će tijekom jeseni i zime do kraja svibnja iduće godine biti 50% niže. Na ovotjednoj sjednici općinskog vijeća donesena je još jedna važna odluka oko parkiranja i to za poslovne subjekte. Da oni poslovni subjekti koji se bave turizmom u vidu hotelijerstva imaju mogućnost da se jave na natječaj, gdje ćemo dati na natječaj 10% od kapaciteta određenih parkirališta, gdje ćemo dati mogućnost da se mogu javiti i zakupiti takvo parkiralište, parkirno mjesto na godinu dana, i to će biti zapravo jedan modus koji zapravo ima i grad Zagreb. Privatni iznajmljivači za svoje goste imaju na raspolaganju tjedne parkirne karte koje za drugu i treću zonu sada iznose 28 eura. Mogu parkirati na dvije pozicije, to je na području Badela i području parkinga preko puta Starog groblja. Tu mogu koristiti, to oni koriste masovno, jedan dio i na Fažani jug, i na takav način smo zapravo omogućili i domaćim iznajmljivačima da mogu zapravo svojim turistima koji ih posjećuju i posjećuju Fažanu imati osigurano parkiralište uz normalnu naplatu. Još jednom spominjemo da za domaće ljude je parkiralište besplatno. Preko cijele godine. Tako smo odluku donijeli. S time da u prvoj zoni ne mogu parkirati u prvoj zoni, nego u zonama druge i treće stvari, i to je zapravo po meni dobra stvar za građane što su zapravo godinama i bili zadovoljni s time. Više o ovoj i drugim aktualnim općinskim temama donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.